snagu sad sa ovim našim novom uredbom od 1.3. ove godine i dalje će se ta, ajmo reći, uskladba nastaviti sve do 1.6.2023. godine, iako velim, u ovom trenutku naši podaci govore da vrlo mali broj ljudi, par ljudi praktički uopće ima dionice. Okay. Rekli ste da su vaši zaposlenici kad dolaze u HNB potpisuju izjavu o vrijednostnim papirima, ako možete Ovi koji su na rukovodećim položajima, oni daju izjave koje vrste vrijednostnih papira. I ako imaju vrijednostne papire, znači dionice banaka koje mi nadzirimo. Znači oni daju te izjave, znači ovih prilike 30 ljudi na koje se to odnosi. Ništa sporno nije utvrđeno bez tih izjava, svi su očini. Ne, evo mi imamo, ja sam dao i nalog za internom. Internim nadzorom naše direkcije za usklađenost poslovanja, odnosno ured za usklađenost poslovanja, i za sada nismo takve stvari ustanovili. Hvala lijepo. Hvala vam.